Here with Dr. Stacy Poole. Dobar dan. Dobar dan. Hoćeš se predstaviti na hrvatskom prvo možda, ha? Može, može. Inače, ja sam doktorica Poole, sam iz Kalifornije i studirala sam na Logan College of Chiropractic u St. Louis i živim ovdje 16 godina u Zagrebu. I čim se bavite sada ovdje u Zagrebu? Ja se bavim kiropraktik, sa kiropraktikom. Da, mislim, doktor kiropraktike ovdje. Yes, tako, tako, odlično. Tako je. Odlično. I hoćete nam reći, ok, now we're going to switch to English. Will you tell us what brought us to... Hoćete li nam reći kako ste čuli za nas? Well, to je duga priča, kind of ali pokušat ću je skratiti. Krvala sam se sa svojim sinom i on je u osnovi napravio jedan nezgodan potez na mojoj čeljusti i moja čeljust se zaglavila u jednom položaju. Bilo je tako bolno da nisam mogla otvoriti usta, čak niti staviti dva prsta unutra. Bilo je strašno. Nisam mogla jesti, imala sam mnogo problema. To je trajalo oko 6 mjeseci. Išla sam kod svojih kolega kiropraktičara. Naravno, tražila sam pomoć koristeći fizikalnu terapiju. Bila sam tako strašno frustrirana od boli. Jedan od mojih prijatelja dao mi je letak za seminar koji se održavao na veterinarskom fakultetu. Otišla sam na veterinarski fakultet poslušati seminar, ali bila sam iznimno skeptična, jer u svom području studija kiropraktike, koji traje 5 godina, i svog osobnog iskustva kojeg imam, bila sam malo skeptična da postoji nešto što može davati trajno rješenje. Susrela sam se sa gospodinom Vladom Tomljenovićem i on je korigirao moj atlas. I bum, već sljedeći dan, čak i odmah unutar nekoliko sati, osjetila sam toplinu koja je dolazila gore u moju čeljust i glavu i mogla sam otvoriti usta. To je bila moja prva situacija. Mogla sam u potpunosti otvoriti usta. Bol je i dalje bila prisutna, ali još uvijek sam bila skeptična. Mislila sam da će poboljšanje trajati dan ili dva i da će se bol vratiti. Nevjerovatno je da se već 2,5 godine osjećam potpuno bezbolno. Osjećam se puno bolje, fleksibilnije, kao čudo. Ja govorim i većini svojih pacijenata s entuzijazmom. Pričam o Atlas Prophylax metodi i o svom osobnom iskustvu, tako da je to u osnovi kratka verzija. To je vaše iskustvo, fantastično. I što ste primijetili s pacijentima koje šaljete na Atlas Prophylax metodu? Prva stvar koju sam primijetila na starijim bolesnicima, starijim od 60 godina, koji kažu da spavaju puno bolje, da imaju više energije, osjećaju manju bol u donjem dijelu leđa, osjećaju se općenito mnogo lakše i potpuno bolje. Više energije je ono što sam i ja primijetila. And as a chiropractor, did you notice that your adjustment was different or that their body was different? Oh, definitely. Definitivno, puno su fleksibilniji. Novi pacijenti dolaze k meni 10 do 12 puta. Ali Atlas Prophylax pacijentima, njima su potrebna samo 2 ili 3 tretmana kod mene. Samo 2 ili 3 zahvata. Čini se da su puno bolje, što znači da kad je atlas u pravilnom položaju i tijelo je fleksibilnije, a prihvaćanje kiropraktike je puno bolje. Bila sam izvan sebe kad sam vidjela da se ljudi oporavljaju i prihvaćaju moje terapije na višoj razini. Tako je fantastičan rezultat. Sad mi recite što ste primijetili na zatilku, neke promjene koje su se dogodile. Da, u skladu sa sakro-okcipitalnom tehnikom po doktorici Desjarnais postoje Golgi tetive, vlakna u okcipitalnom području. Kada je tijelo u neravnoteži, kada je zdjelica i cijeli kralježnični stup van sinhronizacije, ta mala vlakna imaju tendenciju da reagiraju i na većini pacijenata su vrlo aktivni. To su mali čvorovi ispod kože na okcipitalnim mišićima i oni bi nestali. To je nevjerovatno i zato sam napisala pismo SOT Sorci udruzi. Kako bi oni protumačili ovu interesantnu činjenicu? Ja bih voljela da budu neka istraživanja o tim Golgi vlaknima,
To je nešto vrlo zanimljivo. Primijetila sam da je zatiljak novim Atlas Profilax pacijentima u potpuno drugačijem položaju. To je ostavljalo drugačiji dojam i nije bilo više tih čvorova. Mišići su spljošteni i primijetila sam nešto što je svakako vrlo konkretno i što se dogodilo ovdje u ovom području. Vidjela sam nekoliko pacijenata koji su imali užasne probleme i uvijek su imali atlas u krivom položaju sa strašnim i teškim problemima. A da li je svim pacijentima koje ste do sad poslali na Atlas Profilax, atlas još uvijek u korektnom položaju? To je trajno stanje. Da, to je trajan učinak. I pacijenti koji su redovito dolazili jednom mjesečno na kiropraktiku i liječenja, njih 95% su vrlo zadovoljni. Naravno, uvijek ćete doći do neobičnih pacijenata koji će se žaliti i koji nikada nisu zadovoljni gdje god da odu. To je super, a sad mi recite, kao kiropraktičar vi također namještate atlas. Koje ste tehnike koristili i koje ste rezultate postigli s tim? Uvijek sam rekla da je atlas i to područje kralježnice u atlanto-okcipitalnoj regiji vrlo osjetljivo područje. Ja ne korigiram atlas vrlo često, samo ako je to apsolutno nužno. Koristila sam raznolike tehnike za namještanje atlasa. A možete li objasniti našim gledateljima? Ručno sam ga namještala, to je kiropraktičarski potez manipulacije. Ja bih stajala, a pacijent bi bio u ležećem položaju. Sam potez manipuliranja zatiljka nema ništa sličnog Atlas Profilax metodi. U potpunosti je drugačiji. Želio bih reći da i sam, nakon Atlas Profilax metode, nakon korekcije, preporučujem kiropraktiku. Kažem da je možda nešto manje potrebna, ali briga o vratnoj, lumbalnoj ili torakalnoj regiji je vrlo važna. Lower cervical vertebrae, or the, you know, lower back, the thoracic region that we don't deal with. Nakon što je atlas namješten, popušta pritisak na tim područjima, ali to ne isključuje potrebu za održavanjem kralježnice. Moram reći da je održavanje kralježnice jako važno, ali je vrlo važno otići kod stručne osobe. Postoji puno ljudi koji sebe nazivaju kiropraktičarima, iako nisu studirali na nekom od fakulteta kiropraktike. Jedini fakultet kiropraktike u Europi je u Engleskoj, tako da bi svi oni morali objaviti da li su studirali u Engleskoj ili na nekom američkom koleđu kiropraktike. Važno je kamo idemo. Moramo provjeriti da li ćemo ići kod stručne osobe. Poznato mi je da ste diplomirali na Logan College kiropraktike. Gledao sam kad ste namještali moju suprugu i moju sestru, tako da znam da ste djelotvorni. Važno je reći da ljudi kad odlaze na tretmane ne idu kod nekoga tko je nekvalificiran, kod nekoga tko će raditi eksperimente na njihovom vratu i leđima. Treba otići osobi koja će pogledati vaše rengenske snimke i utvrditi da li je kiropraktičarski tretmen siguran i bezopasan. Imao sam mnogo ljudi, nažalost mnogo, koji su išli kod kvazi kiropraktičara ili samoukih osoba i završili na hitnom. Imali su uklješten živac u lumbalnoj regiji, a bili su podvrgnuti agresivnoj manipulaciji i postalo im je puno gore. Znam i osobe koji su imali istu stvar s vratnom kralježnicom, uklještenje živaca i otišli su kod nekoga tko nije bio osposobljen za zahvat i također su završili na hitnoj i trebali operaciju. Važno je da se ode kod stručne osobe i da se ne dopusti samoukima da rade eksperimente na našem tijelu. Kad odete kod doktora kiropraktike, rezultati su vidljivi odmah. Uvijek bismo trebali imati neposredne rezultate i rasterećenje.
Neke od novih kiropraktičarskih tehnika su, čini mi se, prilično blage. Postoji više od 200 različitih tehnika. Da, a vi odaberite onu koja vam odgovara. Meni se osobno sviđa stara, klasična vrsta kiropraktike. Ona mi je nekako najkonkretnija. Klasična vrsta kiropraktike.